Si gledala Farmu? Jesam, pa sam vidjela onoga Gegu, ubi Bože. Što? Ma pa viš da je sad pošizio, onak drva. Popizdio je malo, je. Popizdio, da drva je iz one barake pobacao. Ali ja sam čula da je on tražio lijekove i hranu. A lijekovi su sada zaplenjeni, nema više. Skupi, nema više lijekova, zato ćemo mi Ja umreti. nisam gledala jer to je za mene predosadno. Što ti je dosadno, Farma? Dosadno, Farma. Pa ti kad si vidimo luda, daj, super je. Da su gladne, da nemaju hrane. Onda je kao i nama penzionerima. Stavi. Znaš, Ana, poručio bi rado romantiku da ga želim napuniti silikonom. A to je silikon ili šta? Dobro, on bi punio romantika silikonom ovdje, zato romantiko nemoj nigdje drugdje ići nego dođi kod nas. A mi, kao što znate, pratimo Cvitana, odnosno Jerka Cvitanića, oca Jerke Ivović, manekenke, kako vadi zube i stavlja nove. Bili smo kod doktora Saše i provjerili kako ide vađenje zubi Jerku Cvitaniću, odnosno tati od Jerke Ivović, manekenke. Pogledajmo. Drago mi je što možemo Jerko Cvitaniću ispuniti želju u Red Carpetu i što je došao u moju ordinaciju da mu popravim zube. Ništa se ne bojite, sve ćemo to će biti američki smiješak, sve bijelo, nema straha, ajmo otvorimo usta. Tako, nema straha, dobro je. Dakle, idemo na posao. Malo će danas biti krvi, ništa strašno. Kako se nazovete? Jerko. Jerko Cvitanić. Čekaj. Nije, ništa strašno, ništa. Evo vidi, lijepi mali, jel da? Idemo tu u... Riješeno, ma ko nov. Bože, što vam je ovo? Malo mi izgledaju grozno ti zubi. Pa odvratni su vam, kao kamen vam izgledaju. Stavite. Da, nije dobro. Mislim da sam malo pretjerao, jel da? Nema veze, sve je to u redu. Evo ga, evo, ajmo dalje, još ima, ajde. Što vam je to? To je prošli zubar stavio unutra. Ko vam je stavio? Prošli zubar. Jakog ste zubara imali? Odlično, Jerković. To su mi implantanti. Implantanti su. Odlično, sva ćemo mi to napraviti. Sad da vidim osmijeh. Lijepo, bravo. Jerkoviću, vidimo se za mjesec dana, Lijepo je to, Evo, nije strašno. Pa koliko to imate zublju, Jerkoviću? 372. Sad možete na domjenke. Bravo, Jerkoviću, bravo.